svećenici da propovjedamo propovjed homilije, na neki način jedno svjedočanstvo onoga što je Bog nas dotakao po svojoj riječi, navještanje Boga, pokazivanje da je Bog živ po svojoj riječi, po svojim djelima. A evo ovih godinu i po dana, kao đakon i svećenik, ja nisam nikad imao tremu za propovjed kao sada, jer bilo mi na srcu da podijelim s vama nešto što je, trese mi se ruka, nešto što je Bog činio prije evo, 5 godina po zagovoru čovjeka, kako je to veliko, kako je Bog stvarno opipljiv i koliko je veliko da imamo svetog Leopolda. Ja vam želim samo kratko 5 minuta, nadam se 5 minuta, hoću pokazati evo, kako se moja obitelj prijateljila s Leopoldom i kako smo on i ja postali evo, jako dobri prijatelji. Jednom, pišući jedno kratko pismo o jednoj gospođi, čini mi se 1937. nije važno, njoj je suprug bio teško bolestan, kaže on njoj, između ostalog, što ne može učiniti liječnička vještina, može učiniti gospodin Bog. Molite kako možete, molite, imajte čvrsto pouzdanje. Evo moja sestra, imam 2 sestre i brata, moja sestra mlađa koja ima sada 22 godine, 2015. godine je dijagnosticiran jedan zloćudni tumor, jako nezgodan, koji se nikad nije liječio u Hrvatskoj, jako malo vani. I evo, u dogovoru s liječnicima odlučili smo da će se ona liječiti u Zagrebu. I sjećam se, prvo što bi istaknuo je kad smo mama i ja došli na drugo mišljenje u Zagrebu, onda je moja majka odmah skenirala škapular na liječnici. I ta liječnica na kraju razgovora je, mislim, rekla da je stanje katastrofalno, da se može ne probuditi sutra ujutro. I na kraju je rekla, dok nema 1% šanse, mi ćemo sve činiti, ali ja nisam Bog, ja sam ograničena, imam puno vještine, ali nema sve. I krenulo se u tu borbu, taj fight, i ne znam kako, ali moja sestra to prihvatila radosno. I nakon evo, malo manje od godinu dana, u travnju 2016. dolazilo je tijelo svetog Leopolda u Zagreb. A malo prije toga, jedno mjesec, 2 dana prije toga, njoj je taj tumor metastazirao. Bio je velik, nije se mogao operirati, rečeno ideš na zračenja, zračenja će ga smanjiti, možda, pa ćemo ga operirati, a možda neće, pa ćemo vidjeti šta ćemo. I tako je su krenula su ta zračenja i bila je pauza od kemoterapije, operacija, svega. I nakon nekih mjesec dana, 16.4. je bilo tijelo svetog Leopolda gore u Dubravi, u Zagrebu. I mi smo došli, ona je tada bila jednostavno neprepoznatljiva, bez puno kila, izgubila svu kosu, živce, ne može hodati u kolicima i tako. Ja sjećam, red je bio kilometarski, stvarno, za uđu crkvu. I ja sam to onako hladno sve prošao s njom, s kolicima, došli za 2 minute ispred Leopolda i tamo je svetu misu započimao jedan krčki biskup Petanjak. I evo, mi smo se naravno molili svetom Leopoldu za zagovor. Nakon toga obitelji, nekako smo njega s njim bili najbolji odnosima. I trebalo je odraditi još mjesec dana tih zračenja. I prošlo je mjesec dana i išla na pretrage. Ja sam tada bio u Splitu, u Bogoslovi, vratio sam se. I zove mene mama, taj dan kad su obavljali pretrage, govori ona, Mirko, nema tumora. Ja govorim, kako misliš, nema da? Kaže, nema, nigdje, ništa. Radili su 4-5 puta sve pretrage, svega, sve, ne samo tog bedrenog mišića gdje je bio taj tumor, nego svega. Nema, i liječnici su iznad sebe. Oni kažu da misli, nema ništa. Meni dođe do glave, ja govorim, majko, ti znaš koji je danas datum? Govori ona, ne znam kome glavu nosi, jer ti ne pitaš koji je datum. Ja kažem 12.5. Govori ona, ej, to je majka, danas je Sveti Leopold. Evo, Bog je živ, Bog želi pokazivati koliko mu je stalo do nas, koliko i kad
dopušta jednu bolest za koju nema nikakve pozadine, nikakve, ništa. Jednostavno nije ti jasno, ali imaš pouzdanja, povjerenja. Evo zato, dragi brate i sestro, nema te situacije koju Bog ne poznaje, nema te boli koju Bog ne može izliječiti, ali veliko je čudo, i to su liječnici potvrdili, potpisali, da nemoj si ništa, veliko je čudo, evo šta je ta mlada djevojka i toliki ozdravila, ozdrave. Ali još veće je čudo koliko je Bog činio u našoj obitelji, u našim odnosima, koliko je tu Bog liječio, koliko je Bog činio za ljude oko nas, da možemo na svoje oči gledat ta djela Božja. Evo zato vas, evo, bilo mi je to snažno na srcu da to podijelim s vama, jer je zanimljiv taj Božji smisao za humor. Da mene Bog na početku mog svećeništva stavlja ovdje, u zagrljaj Svetog Leopolda, da mi daje milost da mogu biti tu. I evo, ne bojmo se sebe, ne bojmo se svojih boli, svojih slabosti, ne bojmo se nikakvog tumora, jer Isus Hrist je veći od toga. Samo traži od nas da imamo povjerenja, pouzdanja, da je njemu stalo do tebe, do osobe koja je bolesna, koja ti je bliska, više nego tebi samo. Da je njemu stalo, on se brine. I zato je budimo oslonjeni na njega po zagovoru našeg Svetog Leopolda i po zagovoru naše nebeske majke. Amen.